iskusni konsultant, ginekolog i akušer dr. Zuhair Lena, najviše vremena posvećuje volonterskom radu u mjestima gdje postoji mala ili nikakva medicinska njega. Njegov volonterski rad je inspirativan. Cijene ga svi koji ga sretnu, jer prenosi snažnu, ličnu poruku humanosti i nade. Širom svijeta, dr. Nade, petak 17.05 na Al Jazeera.